Vertiv Croatia, dobavljač telekom i IT infrastrukture, očekuje jačanje svoje pozicije u regiji i svijetu. Ova globalna tvrtka u Hrvatskoj radi 19 godina, a pod imenom Vertiv Croatia prisutna je od 2017. godine. Danas zapošljava više od 240 zaposlenika, većinom inženjera. Hrvatska podružnica je ujedno i prodajno-servisni centar za 20 zemalja regije, proizvodni centar za EMEA regiju, te Vertiv svjetski centar na polju dizajniranja podatkovnih centara. Mi konkretno omogućavamo da tehnologija, da li u IT industriji, da li u telekom industriji ili u industrijama raznim, znači kogod ima nekakve aplikacije, nekakve servere, mi smo kompanija koja osigurava da ti serveri, podaci, data centri, podatkovni centri funkcioniraju neometano. Znači mi ih napajamo, mi ih hladimo i mi nudimo rješenja gdje se serveri konkretno smještavaju, takozvane rekove. Upravo na temelju svojih znanja, inovacija i kreativnosti domaćih stručnjaka, ova tvrtka bilježi stope rasta veće od 20%, a samo u prošloj godini uprihodili su 350 milijuna kuna. Prodajno i servisno središte je za regiju koju mi nazivamo Centralno Južna Europa, Central Southern Europe, i to se orkestrira, znači headquarter je u Zagrebu. Pored prodajno-servisne organizacije, znači imamo proizvodni pogon u Mokricama kraj Zaboka, kraj Oroslavlja, gdje pokrivamo kompletnu EMEU, znači Europa, Middle East i Afrika. Bilo koji projekt po pitanju modularnih data centara se proizvodi u Hrvatskoj i šalje se na područje EMEA. I povrh svega toga smo globalni, znači worldwide za cijeli svijet design centar, znači gdje Vertiv kad god nudi ključ u ruke rješenje za po pitanju data centara, znači dizajn dolazi iz Zagreba. Vertiv Croatia usko surađuje s partnerima i klijentima kako bi osigurao kontinuitet i postigao vrhunske rezultate, počevši od ideje, preko puštanja u pogon, sve do implementacije rada i usluga. Cilj ove kompanije i vodstvo ove kompanije definitivno, mi jesmo američka firma, ali mi smo u principu hrvatska firma i mi nastojimo uvijek u Hrvatskoj naći potrebne resurse. Za sada te resurse nalazimo. Šta budućnost nosi vidjet ćemo, naravno da bi htjeli nastaviti trend rasta i koji definitivno imamo. Ono što nam je sljedeći korak i iskorak, znači sad došli smo u nove urede, nakon toga idemo u proširenje proizvodnih kapaciteta, samim tim to znači da ćemo ići vjerojatno i u povećanje brojnosti ljudi. A 5 godina od danas vidjet ćemo kako će biti, ali definitivno tendencija je koristiti čim više hrvatske resurse. Ulaganjem u nove poslovne prostore, Vertiv Croatia pokreće novi ciklus investicija u Hrvatskoj, te su stvoreni preduvjeti za razvijanje novih projekata.